Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Potešta televizije Jadra. Naša večerašnja gošća dolazi nam iz Rogoznice, što mi je jako drago, moram iskreno priznati. Gospođa Sandra Jakelić, načelnica općine Rogoznica, dobro nam došli. Dobar dan i vama i pozdrav svim gledateljima televizije Jadra. Lijep duh mi donosite iz Rogoznice, nasmijani, dobro raspoloženi. Počeo je kolovoz, ništa mi ne može ovaj dan pokvariti, pivaju neki naši ovdje Splićani u kolovozu. Ovo su dane ponosa i slave, to znamo apsolutno i naravno čestitamo svima onima koji osjećaju ovaj poseban dan i ovo posebno vrijeme. Eto, s posebnim dignitetom čestitamo dan domovinske zahvalnosti, dan naših branitelja, dan veličanstvene Oluje. Pridružujete se? Ja se pridružujem čestitkama, naravno. Evo, drago mi je biti ponovo gostu na televiziji Jadran u vašoj emisiji i sami ste sve rekli, ovo su dani ponosa i slave. Vrhunac je ljetne sezone i nema razloga da ne budemo dobro raspoloženi. Tako je, tako je. Ove godine, evo, ajde, nekako ste sami uveli priču. Govorit ćemo evo na samom početku o turizmu. Turizam, to je stvarno, koliko god, amo reći, gledamo da svako mjesto ima nekakav svoj turistički ritam, ipak specifičan je od mjesta do mjesta. Što je zapravo specifičnost turizma u Rogoznici? Kako bi ga definirali? Pa, Rogoznica je na prvom mjestu destinacija nautičkog turizma. Dakle, ona je prepoznata po luci nautičkog turizma Marini Frapa. Ona je isto tako poznata po najvećem broju smještajnih kapaciteta, sudit ću se reći, u našoj županiji. Dakle, to je najveći broj smještajnih jedinica je upravo u privatnim kućama i u apartmanima. A onda ću odmah reći ono što Rogoznici treba i što joj fali, to je upravo ta hotelska struktura gostiju na čemu radimo i pripremamo određene projekte upravo u tom smjeru. Znači, Rogoznica je tako sada definirana. Ono što možemo reći, izraziti jedno zadovoljstvo, što su privatni iznajmljivači svjesni i drago mi je zbog toga da ulaganjem u svoje objekte, podizanjem kvalitete smještaja, dakle dizanjem kategorije objekata, postižu bolju cijenu, a samim time i bolje goste. Da idemo u tom smjeru, govore i brojke od kojih ne možemo pobjeći, da pače, ponosni smo na njih. Naime, Rogoznica je u prošloj godini ostvarila rekordnih 750.000 noćenja, čime smo mi došli na treće mjesto u našoj županiji. Dakle, 750.000 noćenja. Kako stvari stoje, ova godina je sada u punom jeku, sezona je na špici, da tako kažemo, i te brojke ćemo sigurno ostvariti, a mislimo da do kraja ove sezone ćemo i koji postotak više. Da, upravo ste otvorili jednu vrlo interesantnu temu, odnosno po temu unutar turizma, a to je zapravo potreba hotelske kuće, jednog ozbiljnog hotelskog objekta, jednog nečega što bi zapravo trebao biti i stup koji je na neki način oko kojega se i vrte gosti, ali oko kojega zapravo se događa i edukacija privatnih iznajmljivača koji samim tim na neki način bolje i korespondiraju sa svojim turistima, ako se ne varam. Mislim da je to intencija. Tako je. Dakle, hotelski gost, hotel kao hotel je jedan drugačiji smještaj, naravno, od najboljih, ako se tako bi usudila reći. Svakako, ta vrsta gostiju, ta struktura gostiju je potrebna. Upravo radi toga što ste rekli, to je i radi edukacije, radi obrazovanja, radi mladih kadrova, radi naših mladih ljudi, ali i gostiju koji jednostavno ne žele biti boraviti u privatnim smještajima, za goste koji nisu nautičari i neki drugi jedriličari i tako dalje. Dakle, svakako, uopće mislim da je nepotrebno naglašavati zbog čega je potreban hotel u svakoj općini, gradu koja se bavi turizmom i turističkim sadržajima. 750.000 noćenja prošle godine, fascinantan podatak. Da. I to ponavljam, to je, znači, najveći broj je upravo u privatnom smještaju, nešto malo hotela je, manjih obiteljskih hotela je kod nas izgrađeno i u zadnje dvije godine, evo, imamo i Perlu Resort koja je sad izgradnjom ovog novog objekta doći će do negdje 250 ležaja. Izvrsno. Ono što je bit također je da zapravo vi kao općina
morate, trebate pratiti cijelu tu turističku priču i infrastrukturno. Ja? Mislim, nemoguće je zapravo bez infrastrukture graditi turističku bajku. Naravno, to zahtijeva veliko ulaganje u infrastrukturu, međutim, kad se radi o velikim objektima i velikim zonama koje su nam sad u pripremi, onda se to naravno dogovara s investitorima jer to je nemoguće napraviti samostalno. Mi kao jedinica lokalne samouprave i ne možemo jer postoje točno određena sredstva koja mi možemo ulagati, moramo, želimo, hoćemo i tako dalje, ali ne možemo mi sad reći aha, sad ćemo mi vama izgraditi ceste, izgradit ćemo vam kanalizaciju, vodu. Dobro, niste toliko ni financijski moćni da biste mogli da. Toliko iskoračiti. Jasno. Međutim, kad se rade velike projekte, onda se to dogovara se sa investitorima što je potrebno. Negdje i nisu potrebne velike zahvati, ovisno o lokaciji, ovisi da li postoji već vodovodna mreža, da li postoji dovoljna snaga električne energije, da li postoji mreža uopće. Dakle, to ovisno o projektu i o samoj investiciji, gdje se nalazi i koliko je toga potrebno još izgraditi. Dobro, općina Rogoznica je zapravo jedan izazov. To je jednostavno izazov, ona je vrlo izazov, ona je zapravo zahtjevna, ona daje puno, ali traži puno raditi, voditi taj organizam. Što su zapravo najveći izazovi vama? Evo već 10 godina, koliko i preko 10 godina ste na čelu. Evo pa upravo to. Općina Rogoznica je zaista, lijepo ste to rekli, jedan izazov. Meni je, ja u trenutku kad sam ja došla, posebno je to bilo izazovno. Znam da su neki ljudi su pitali se zašto si, kako si uopće imala hrabrosti, jer to je bilo jedno jako teško i zahtjevno vrijeme. To je bilo ono vrijeme rušenja kuća, bespravnih objekata i tako dalje. Te slike su bile stvarno frapantne. Da. Nije bilo to ugodno vrijeme. Bilo je tu, nećemo se vraćati u to vrijeme u smislu zašto, kako. Bilo je tu razno raznih okolnosti, ali u tom trenutku upravo sam ja došla na čelo općine Rogoznica. Tako da je prvi veliki izazov bio upravo donošenje prostornog plana kako bi se uopće krenulo. To je prostorna planska dokumentacija je temelj, dakle temeljna osnova. Do tada ga nije bilo? Do tada ga uopće nije bilo. Dakle, prvi prostorni plan koji je općina donijela je 2009. godine i od tad temeljem tog prostornog plana se radi, gradi i ulaže se dalje. Dalje. Evo, sad ćemo vidjeti ove razloge. Mi smo krenuli od toga što je Rogoznica danas. Dakle, danas je Rogoznica vrlo, vrlo perspektivna, respektabilna turistička općina u našoj županiji bez ozbiljnog hotela. Ali evo, zbog čega nije došlo do izgradnje hotelskog naselja? Naime, prije Domovinskog rata, Rogoznica je bila destinacija ribarska, manja i u njoj bilo je nekoliko vojnih objekata. Uh-huh. I pretpostavljam da iz tog razloga u to doba nisu se gradile velike hotelske kuće, ko što imamo primjere u Primoštenom. Tako je, u Primoštenu, Solarisu, Vodicama i tako dalje, da ne idemo dalje. Evo, sad je to nakon brojnih godina, sad je to nama izazov da se napravi nešto novo. Znači, nije svako zlo za zlo. Bilo bi nama drago da smo imali već jednu takvu hotelsku kuću pa da se ona lijepo privatizirala, pa da se to već dogodilo. Da smo se naslonili na to. Međutim, to se nije dogodilo. Eto, tako da će se sad, to je izazov najveći meni, mojim suradnicima, uopće nama, općinskom vijeću i tako dalje, i već smo nekoliko mandata. I ja se zaista istinski nadam da smo mi sad pred realizacijom ove dvije velike turističke zone. To su turistička zona Medina, koja se naslanja na Marinu Frapu, dakle odmah iza nje, a druga je Kalebova luka, to je izdvojena, ona je izdvojena turistička zona iznad Kalebove luke na brdu, evo ovako da tako nekako kažem, iznad uvale luke, velikoga obuhvata, ona je negdje oko 200.000 kvadrata. Tu imamo poznate investitore koji su, znači ovi u Kalebovoj luci su već pred dobivanjem građevinske dozvole, a turistička zona Medina je u postupku proglašavanja tog projekta strateškim, kako bi se ubrzalo ishodovanje svih potrebnih akata za početak građenja. Dakle, izgradnjom te dvije zone Rogoznica će zaokružiti tu svoju turističku priču i dobiti nove odnosno, sadržaje. Odnosno, dobiti jedan okvir zapravo. Dobiti jedan okvir, dobiti jednu novu strukturu, jedan novi sadržaj, nešto što je zaista
potrebno radi kvalitete, radi podizanja kvalitete smještaja, boravka, privlačenja nove skupine gosti u raznih time. Dakle, znamo što će to onda značiti. Otvaranje novih radnih mjesta, edukacija i sve ostalo što ide uz... Dobro, koja vam je danas osnovna djelatnost uz turizam? Je li zapravo imate... Turizam je broj jedan, apsolutni broj jedan. Tako da tu nema, ima i nešto manjih građevinskih obrtnika, poduzetnika, ima i ribarstva, ima maslinarstva, dakle mi imamo veliko, golemo zaleđe, velika je to, nama je, mi smo i prostorno dosta veliki i to će biti izazov da se i zaleđe naše stavi aktivira da se rješava, da se zapravo na neki način ili udruže ili povežu itd. I mislim, tu je najveća prepreka možda neriješeni su imovinsko-pravni odnosi, kako to bude kod nas uvijek malo problema, katastar, zemljišnik i tako dalje. Ali da ne bi sad išli u dalje širinu, znači ima tu jako puno potencijala u budućnosti, u razvojnom smislu za našu općinu. Što se tiče turističkih sadržaja koji su u Rogoznici, koliko ste zadovoljni s turističkim sadržajima, koliko ste zapravo napravili po tom pitanju, što gost zapravo traži kod vas kad dođe tu, sigurno više nije more. Rogoznica ima jednu prekrasnu prednost, neću reći da ne bi možda vrijedila koga, jer Rogoznica zaista ima jednu predivnu, razvedenu, ja sam htjela reći najrazvedeniju obalu, ali sigurno ima i drugih. Dakle, ukupna dužina obale koja se proteže na našoj općini je 53 km. To je prelijepo, to je prekrasno, ali to naravno traži i velika ulaganja, održavanja, uređenja i sve što to nosi. Sva rogoznička su naselja uglavnom uz obalu. E, to je nama veliki izazov i tu smo započeli i već radimo jako dugo na tome, na uređenju plaža, šetnica, sadržaja za djecu. Evo, sad smo i ovu godinu završili, znači, treću fazu velikog projekta plaža Lozica Šepurina. To je ukupna vrijednost radova procijenjena bila na 7 milijuna kuna. Na kraju je u natječajnom postupku smo dobili oko 6 milijuna i tu smo dobili sredstva od Ministarstva turizma, što je jako značajno. Evo, sad je ove godine, pred ljeto smo završili treću fazu, znači finalno. Govorimo o ozbiljnim radovima, znači tu su se radila i pera, i pragovi u moru, zaštita, velika količina materijala, plažnog materijala koji je nasut. Tu smo napravili dodatna sadržaja za djecu, dječja igrališta, šetnica, rasvjeta. Znači, to je ono što je za goste i za sve naše ljude, kupače, jako lijepo i jako potrebno. Znači, u tom smjeru ćemo ići dalje. Dakle, imamo sad dalje, nastavljamo sa uređenjem plaža, sa sanacijom postojećih tamo gdje nisu mogući veći zahvati, kao što je Crljina, kao što je na otoku Rogoznica, ali isto tako plaža u Ražnju, plaža u Zatoglavu, plaža u Kanici. Dakle, brojna su naša naselja koja još zahtijevaju uređenje i održavanje svake godine prije sezone. Da, naravno da je jako važan i segment, ajmo reći, nekakvih i kulturnih događanja, nečega što čini jedno kulturno ili zabavno ljeto. Kako stojite po tom pitanju? Ja odmah krenem sa radovima. Sa radovima i onome što... Vi ste li neke ono inženjate? Ko inženjer ste? Ali to je krasno. Krasno je kad gost dođe. Znate, meni jako je važno napomenuti, ima puno gosti u Rogoznici koji dolaze godinama, isti gosti. I onda je jako lijepo čuti. To je lipo. To je najveće bogatstvo. To je najveće bogatstvo. I onda je krasno kad dođe gost, koji Njemac, Austrijanac, Talijan, Čeh, nije uopće bitno, kad on dođe i kad on kaže: ajme, prekrasno ste uredili ovaj trg. Tako ste lijepo napravili ovu plažu. Baš pa je krasno. Bolje kompliment. To je, mislim, to je zaista sjajno. Naravno, ja sam mislila da ćemo to poslije malo govoriti o tome, ali naravno. Dobro, učemo trudimo se malo. Tako, malo. Vežemo se s teme na temu. Mi imamo svake godine bogat program što se tiče kulturno-zabavnog ljeta. To radi naša turistička zajednica i svake godine nastojimo zadovoljiti gušte svih
svih uzrasta. I domaćih urešta i svih uzrasta. Tako je, upravo to, i svih uzrasta, od djece do starih ljudi, naših domaćih stranaca. I onda se uvijek potrudimo da to bude naš šarolik program, da to bude i predstave za djecu i da budu koncerti, da budu bendovi koji sviraju glazbu stranu, ovi koji sviraju domaću, da budu i neka naša poznato ime pjevač koji će privući onda veći broj naših ljudi, pa onda plesne predstave, pa onda evo započeli smo i sa, prije 3 godine sa buđenjem zmaja. To je jedna isto lijepa priča gdje želimo oživiti i prikazati legendu o Zmajevom oku, našem jezeru. To isto radimo u obliku jedne predstave koja je vrlo, vrlo zanimljiva, posebno je djeci, jer kad oni vide onako velikog zmaja koji hoda rivom, šeta rivom, šta bi već, kako već, onda je to vrlo zanimljiva. Jedna od najvećih događanja u Rogoznici zadnje 3 godine je svakako i Tuna Fever. To je jedan događaj koji povezuje i sport i zabavu i dakle imam i turizam. Znači sve to u svrhu jedne promocije Rogoznice kao turističke destinacije, ali isto tako i Rogoznice koja je... Vi ste zapravo toj manifestaciji dali jedan prekrasan okvir. Jesmo, da. Ako smijem primijetiti. Pa gledajte, Rogoznica ima tradicionalno, tradicija je u Rogoznici bila riba, ribarenje, ribolov. Nekako ste se idealno poklopili. Da, tako je. Ona je, Rogoznica, znači ja volim reći često da je riba u Rogoznici draga za uloviti, za pojesti, za sve što to ide. Imamo i tako da je tu bogata je tradicija i sama Rogoznica, to ćemo govoriti valjda poslije opet kad se vratimo na gradnju. Kad se vratimo za neke projekte, na inženjavanje, da spomenem i ribarsku luku. Ne, htjela sam reći, mi smo, bila je ideja da se poveže upravo to i sport, natjecanje, a opet s druge strane i promocija mjesta, zabavni dio programa i da se onda i natjecatelji i svi gosti koji dođu lijepo i ugodno osjećaju tu za vrijeme Tuna Fevera u Rogoznici. Tako da i ove godine, evo sad za tjedan dana ćemo početi sa Tuna Feverom. Mislim da će to biti do sad najveći broj gostiju. Sam datum je takav kakav je, 8.8. što bi rekli špica sezone, a otvaranje počinje s Jolom i mislim da je to garancija za dobar početak i dobar provod. A nadamo se da će biti dobro more, ne znam, mjesec što već utječe na tunu, pa da će i natjecatelji biti zadovoljni ulovom. Da, lijepo to napravite, stvarno svake godine. Evo, mi gledamo ovdje reportaže, uživamo, mi koji nismo uspjeli doći, jer eto, čudni su nam godišnji odmori i tako, ali evo, bar ja osobno mogu reći da ću se ove godine potruditi da se prošetam tamo, jer mi je nekako, stvarno djeluje dobra atmosfera, dobra je vibra. Malo prije smo spomenuli zapravo još dodatne nekakve infrastrukturne zahvate, spomenuli ste luku, spomenuli smo plaže. Koliko je zapravo, mi često govorimo o tom značaju plaža. Jel, koliko je zapravo plaža, kao jedan element samoga mjesta uz rivu koju ste sredili, koliko čujem? A to je tek početak. Plaža je jako važna, evo da ja odmah sam... Jako je važna jer u Rogoznici ima jako puno gostiju koji su obiteljski gosti, dakle s djecom, malom djecom. A to su one najbolji gosti, oni ostanu po tjedan dana, po dva, po deset. To nije ovo u Splitu, jedan dan dođu, da, ovdje gotovo nema. Tako je. Rogoznica je druga destinacija, drugi tip u odnosu na Split, Šibenik. Manje Triba, Minja, Lincune. je jedan put jedno ili čak i manje. Da. U Rogoznicu dolazi jako puno obiteljskih gostiju i naravno da oni traže plažu, pristup da djeca mogu ući. Opet i sadržaj nekakav, to znači na toj plaži može super, ako ima i malo dječjeg igrališta, neka ljuljačka, tobogan, ono da se djeca mogu malo igrati u pjesku, da ima sladoled, da ima nekakav, ne znam, fritula, palačinka i tako nešto. Znači, to je apsolutno potrebno. I kako mi imamo veliki broj naselja uz more, onda nije dovoljna nama jedna. Znači, mi ne možemo biti kao neka druga mjesta, sad ćemo mi napraviti kilometar plaže jedne i to je to. To je nemoguće.
Dakle, gost koji dođe u Lozicu, neće ići na kupanje u Zečevo, onaj koji je u Ražnju neće dolaziti u Rogoznicu na kupanje, tako da je zaista velika je potreba da se uredi više plaža na veći broj naselja. Ja? Ili čak i znate ono po uvalama, pa manje. Nek su one manje, ali nek su tu. Tako da jako puno radimo u uređenju plaža i kažem, evo, to su i značajna sredstva. Znate, nekad mi svake godine oko pola milijuna kuna trošimo samo na dohranjivanje plaža. Znači, samo na popravljanje što je more odnijelo, ponijelo ili izbacilo vanka, pa samo da vratimo nazad, jel? Ili da dohranimo plaže. To su značajna sredstva. Znači, to je i bitka s prirodom. Pa dobro sam ja rekao na početku, vi ste u vrlo izazovnoj situaciji. Pa to je. To je za prave, hrabre ljude što vas ne slome, to vas ojača. Hrabro je i izazovno biti, eto kažem, 10 godina na čelu općine. Lako ti je kad imaš uhodan posao, kad imaš uhodanu situaciju, ali ovo je općina, ovo je mjesto koje treba, ono što ste rekli, zapravo dobilo je osobnu iskaznicu 2009. kad je dobilo plan. Do tada zapravo nemaš osobnu iskaznicu, ako to tako nekako u prenesenom značenju mogu reći. Gdje se još treba truditi? Vodovod? Pa mi imamo sada nekoliko velikih trudova. Mi sad započinjemo konačno sa radovima na cjevovodu, na cjevovodu Supljak, Dvornica, Kanica. To nam je, to je cjevovod od regionalne važnosti, znači to je cjevovod koji ide kroz našu općinu, od Supljaka preko Dvornice dolazi jedan krak do Kanice i dalje se nastavlja prema općini Marina, jer će i nama susjedna, tako je, u drugu županiju. Tako je, jer će i općina Marina, naša susjedna općina i prva u Splitsko-dalmatinskoj županiji, na taj način kvalitetno riješiti vodoopskrbni sustav. Eto. I nakon nekoliko godina popriličnog truda i muke i zavrzlama iz kojih sredstava, mi smo uspjeli konačno s našim vodovodom šibenskim iznaći sredstva, to su sredstva EBRD-a, Europske banke za obnovu i razvoj, iznaći određena sredstva za početak građenja toga cjevovoda. Tako da evo, prije 10 dana informacija, natječaj u tijeku, 1.10. mi krećemo s radovima. To je veliki, pao mi je kamen sa srca. Zaista mi je već bilo teško i nije ugodno mi bilo u najmanju ruku doći na našu Dvornicu, u naša sela, živuća sela, tamo gdje ljudi još stvarno rado žive, ostaju, da pače, vraćaju se, grade kuće i za te naše obitelji. A nema vode. Evo, tako da sad zaista mi je drago da konačno mogu reći, e sad više nema prepreka, ne mogu sad nema više ono izgovora u smislu, nije ni bilo izgovora, nego hoću reći, nema, nešto se dogodi, stvarno se tako dogodilo, pa je natječaj objavljen, pa je bila žalba, pa se morao poništiti. Mislim, stvarno je tu bilo dosta peripetija što bi mi rekli, ali evo, hvala Bogu, sad je to sve riješeno. Izgurali ste? Jes. Odlično. Sandra Jakelić, s nama je u društvu načelnica općine Rogoznice. Mi ćemo se malo odmoriti. Nakon toga nastavljamo pričati o Rogoznici, ljepotama Rogoznice, skrivenim tajnovitostima tih ljepota, svemu što je vezano za Rogoznicu. Ostanite uz nas. Novost na Kaštelanskoj cesti. Prešković Gaz iz svog asortimana izdvajaju goriva najviše kvalitete i LPG UNP plin za automobile. Vaš partner za dobar put, Prešković Gaz. Budite dio turističko-ribolovnog spektakla Tuna Fever Rogoznica. Dođite, navijajte, guštajte u degustacijama i vrhunskim besplatnim koncertima na Rogozničkoj rivi. Jole, Viva, Disco Inferno i za kraj Željko Bebek. Ako ste dovoljno hrabri, prijavite se i vi i okušajte se u lovu na veliku ribu. Glavna nagrada 10.000 eura. Fever Rogoznica od 8. do 11. kolovoza. Prijave i informacije na www.bgfch.hr. Mm.
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl. Može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Mir duše stanuje uvijek iznova na kamenoj pjaci, u zavjetrini punoj gušta, u Bon Gusta. Za tebe, mene, za sve nas. Bon Gusto! Poštovani gledatelji, gledate emisiju Potešta za one koji su se naknadno uključili. Ovdje je s nama prva dama, željezna lady, a tako fina u razgovoru. Sandra Jakelić, čelna pozicija, čelna osoba općine Rogoznica. Rogoznica koju mi ovdje iz Splita doživljamo svak na svoj način, neko kao vikend naselje, neko kao mjesto odmora, neko kao mjesto odlaska, skoro pa možemo reći mondenog užitka i boravka u Marini Frapi, s druge strane opet jednog prekrasnog sportskog spektakla koji se događa sada 8.8. ove godine. Sve to skupo u sebi može progutati Rogoznica. Pa to je onda strašna općina. Ali evo pogledaj, kad sve to nabrojimo, to je ovako, čini se na prvi pogled jednostavno. Ali sve to treba izorganizirati. Treba sve to izorganizirati. Treba tu dosta rada, dosta truda, dosta volje, ali i želju, naravno. Gledajte, Rogoznica je, kad čovjek voli svoje mjesto u kojem živi, u kojem radi, u kojem boravi i želi da ti bude lijepo, i ako imamo neku viziju što bi to htjeli da bude u Rogoznici, onda evo, to se tako i dogodi. Je, ali Sandra, ako vas tako mogu nazvati, koliko je zapravo, evo, daćemo tu jednu političku dimenziju, koliko je zapravo bitan kontinuitet politike u određenom mjestu? Bitan je. Jako je li bitan. Zapravo to presudno? Pa, gledajte, danas, u današnje vrijeme, mislim da ljudi, svi građani u bilo kojem mjestu, općini, gradu, župani, prepoznaju rad. Dakle, nema više izgovora. Dakle, ako ja u Rogoznicu sam izabrana za načelnicu općine i ako za 4 godine ne pokažem ništa, odnosno ne napravi se ništa, pa ljudi neće previše meni sad vjerovati zašto se sad tu nešto nije napravilo. Ali kad ljudi vide, dakle u 4 godine ne može se napraviti veliki projekt tipa ovo o čemu smo govorili na početku. Ali može se u 4 godine napraviti infrastrukturno, tako da se vidi ili ulica ili rasvjeta ili neki manji dio. I onda kad vi dobijete povjerenje građana, jedan mandat, odnosno više mandata, onda imate šansu napraviti i ovako nešto što se sad u Rogoznici u zadnjih 10 godina dogodilo. Ja ne volim ja sam sebe hvaliti, to zaista nije moj običaj, ne volim ni izlaziti previše, zato ono, napravili smo ovo, otvorili smo ono, pa ovako, onako. Gledajte, nema potrebe. Ljudi vide. Naši domaći ljudi koji tamo žive cijelu godinu, a vide i gosti kad ljeti dođu. Da se nešto uredilo, da se nešto poboljšalo i popravilo. Ja isto tako mogu reći, da ne bi sad ispalo, vi ste, Sandra Jakelić je sad tu nešto napravila, to smo mi napravili svi zajedno, ja, moji vijećnici, svi moji suradnici koji rade sa mnom, ali ja ću vam još jednu stvar reći, vrlo važnu stvar. Mi nismo zadovoljni i ne možemo reći, sad je to, sad ćemo mi to... Sad mogu mirno spavati. Mi ćemo napraviti, mi moramo završiti ono što je nama planirano.
Vi ste krasno rekli na početku, evo, napravili ste rivu. Mi smo napravili trg na rivi, ali to je samo prva faza. Mi sad već u prvi desetoga započinjemo sa daljnjim uređenjem rive. Od trga pa prema mostu. Prva faza je već ugovorena i počinjemo prvi desetoga. Onda ide druga faza, od tamo gdje stanemo, znači to je ono jedan postojeći lom prirodni, gdje onda idemo u more i ta druga faza će biti najveći obuhvat je, ali će biti i najveći izazov, jer tu idemo u more nekoliko metara. Tamo gdje imamo prometnih problema, znate, jako je usko. Eto, tako da mi imamo te projekte već sve spremne. Uređenjem te rive Rogoznica će dobiti impresivnu obalu, dobit će i naravno novu prometnicu, šetački dio, zelenilo. Čak na jednom mjestu ćemo dobiti još jedan mali trg, ali evo ja neću... Onda znači vi definitivno mijenjate razglednicu Rogoznice. Da, sa da. Sa ove kartoline što imamo, to moramo baciti, tako da se mora znači, napraviti nove. Uređenje rive, veliki izazov, bit će veliki zahvat i financijski. Tako da će to biti sjajno, to će biti zaista, zaista krasno. Odlično. Znači, to je nešto što planiramo odmah. Drugu stvar koju moram reći, mi radimo već dvije godine na projektu kanalizacije. To je isto veliki projekt koji još nije vidljiv, ali mi smo glavne projekte napravili. To vam je preduvjet za bilo kakav ozbiljni turistički razvoj. I ono što je najnovije, najvažnije, To mislim da smo, ako smo pred krajem emisije, jel da kažem... Ima još, bar 10 minuta. Mi vremena. Dobro, da to nikako ne smijem zaboraviti. Ono što me veseli je da je Ministarstvo državne imovine zaista učinilo sve da se počnu rješavati problemi državne imovine ne samo u Rogoznici, nego i u Republici Hrvatskoj. Od nove godine imali smo nekoliko sastanaka, odlazaka u Zagreb, dolazaka ministra Marića u Rogoznicu osobno. Zašto to govorim? Ja ću sad naravno govoriti sa pozicije Rogoznice. Za daljnji razvoj općine Rogoznica i za ostanak naših mladih obitelji u Rogoznici i dolazak eventualno novih. Bitno je ono što smo govorili na početku, otvaranje novih radnih mjesta, zadržavanje naših ljudi u Rogoznici, vraćanje naših mladih ljudi, studenata koji su tamo negdje, da se vrate u Rogoznicu i eventualno privlačenje novih. A to se može napraviti samo ako se otvore i ako se stvore uvjeti za otvaranje novih radnih mjesta, koja neće biti nužno samo u turizmu, nego će biti uvijek naslonjena naravno na turizam, ali omogućiti im i neke druge razvojne gospodarske mogućnosti. E, zašto to govorim? E, to je vojarna Krušice. Ja sam nedavno s ministrom Marićem rekla, ministre, svi su mediji jako zainteresirani za otok Smokvicu. Naravno da smo i mi zadovoljni, da će nam biti drago kad se i otok Smokvica nakon 70 godina stavi u funkciju i da uređenjem i iznajmljivanjem tih objekata ima nešto lijepo od otoka Smokvice i Rogoznica, županija, a onda naravno i Republika Hrvatska. A što svima je ta Smokvica bila? A nama, znači mi već 7-8 godina se borimo i tražimo vojarnu Krušicu, koja je odavno proglašena. I sad idam jedno i drugo ćete dobiti. I sad idam, ne, Smokvicu nećemo dobiti. Dobre. To je, znači, otok Smokvica je, evo, nedavno potpisan ugovor, ne znam, jeste pratili priču, da ona je sada dana u zakup na 30 godina. To će isto mađarski investitori će to preuzeti, a mi ćemo dobiti. Dobro, imate li vi interes vojarnu toga? Krušicu, od Smokvice same, jeste li imali kakvu korist sa ove godine? Općina Rogoznica ne. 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 Gledajte, otok Smokvica je jedna posebna priča. Gledajte, ona je 50 godina bila vojska, niko tamo nije ni smio, bio je zabranjeni pristup, jel sve do ovaj. Iza rata je priča bila sa Grafoplastom, pa onda Todorićem, jel, ne, uopće nepotrebno se vraćamo u tu priču. To je bila jedna zavrzlama, evo, sad je to konačno... I to je riješeno? To je riješeno, znači objavljen je natječaj, mislim da su potpisani ugovori. Dakle, otok Smokvica je u zakupu na 30 godina. I to je to. Ono što je nama jako važno, to su ovi drugi objekti,
a to je prije svega je na prvom mjestu vojarna Krušica, to je krasna pozicija, to je gore na magistrali na ulazu u Rogoznicu, ne znam jeste li ikad išli za tim. Tu je već i sva infrastruktura, dakle mi tu imamo za uređenje te poslovne zone, imamo, nemamo ni velika ulaganja, samo prometnicu, tamo je voda i struja i magistrala, državna cesta, tako da je sve tu već osigurano. Tu smo mi već donijeli urbanistički plan uređenja, napravili smo procjenu vrijednosti nekretnina. Znači, to će biti mješovita poslovna zona gdje će biti nešto proizvodnje, trgovine, zanati, obrti, nešto ugostiteljstva, turizma. Znači, bit će mješovita zona. Jako smo puno zainteresiranih imali upravo za tu poziciju. I zato me jako veseli da ćemo, ako je budemo u dinamici koju smo dogovorili s ministarstvom, do kraja već ove godine dobiti vojarnu Krušica i moći raspolagati konačno s tim vrlo vrijednim prostorom. Mariću, jer nas čuješ, čuješ nas. Da. Očekujemo tvoj potpis. U međuvremenu, šta mi je s potpisom na prostornom planu Rogoznice? Samo trenutak. Ja bih volila samo još završiti ovo. Jako je to važno. Imamo još dva prostora, a to su zgrada stare tvornice, nekadašnje tvornice, koja je u centru mjesta. Isto tako će se sada rješavati, a isto tako i zgrada nekadašnjeg vojnog odmarališta Karaula, gdje smo mi, gdje je sada boravi općinska uprava, ali je to planirano turističkom zonom. Da. Tako da, jer da, je to, da se to turistički lokacija, valorizira. Da. Tako je, da se valorizira turistički, jer je to lokacija je sami centar, početak ove naše šume. Dakle, ti objekti će biti isto, jedan će biti na prodaju, a drugi će biti na zakup, na dugoročni zakup, ako se ne varam, sukladno ovom novom zakonu koji je stupio na snagu pred nekih mjesec dana. Vrlo je važno da riješimo te objekte, zaista je to posebno još ova dva dolje u mjestu, jer je neugodno je kad dođe stranac i sad kad on vidi tako jednu staru zgradu ruševnu derutnu koja je u sred mjesta i koja već prijeti da se uruši, onda je teško to objasniti, jel, da to već stoji tu 20 godina i da se ništa. A zapravo čovjek vidi da bi to mogao biti resurs koji itekako može biti iskorišten svojim sadržajem, pozicijom. Tako je, prije svega znači, to su neki veliki planovi i kažem godinama to su naše želje bile i to je išlo jako sporo i stalno se tu, uvijek smo nailazili na neke prepreke, pa je bilo, naravno, uvijek se mijenjali su se i ljudi, i vlade, i ministri, i uopće nadležnost u samom uredu za upravljanje državnom imovinom, tako da smo zadovoljni zaista ove godine kako je to ministar posložio i nadamo se da će stvarno, da ćemo to evo, na taj način i riješiti. To će biti značajne promjene, velike promjene za Rogoznicu. Amo mi na prostorni plan. Evo nas na prostornome planu. Mi smo imali jednu, ja mislim, jednu neuobičajenu situaciju na prostornom planu. I drago mi je, evo ja sam to rekla i za druge medije kad se to dogodilo, znači imali smo jednu neugodu, jedno neugodno iznenađenje kad je u pitanju prostorni plan, a to je da je u jednom pojedinačnom postupku došlo do žalbe na akt o građenju, pa odbijeno, pa neodbijeno, u tom nekom postupku došlo je do žalbe i na prostorni plan, prigovora i tako dalje. I mi smo imali jednu situaciju da je presudom Visokog upravnog suda u tom postupku ukinut prostorni plan iz 2009. godine. I onda je bilo ono 100 upitnika, nismo ni znali što to znači uopće. Normalno, među ljudima je sigurno nastala i panika. Naravno, nastala je u tom trenutku. 2009. Mi smo od 2009. godine donijeli 5 izmjena. Znači, plan bitno drugačije izgleda uopće sad nego što je izgledao tad. I u grafičkom smislu, ali i u smislu tekstualnom, znači u smislu odredbi za provođenje. Dakle, puno je tu bilo izmjena, puno je bilo dorade, puno je tu bilo svega. I onda smo, međutim, župan i ja smo odmah dogovorili bili sastanak u ministarstvu, resornom ministarstvu graditeljstva i onda smo zapravo samo dogovorili da ćemo ponoviti javnu raspravu, pozvati se na odluku o izradi, ponoviti javnu raspravu i sad se pete izmjene naše koje smo mi donijeli prošle godine neće zvati izmjene i dopune prostornog plana, nego će se zvati prostorni plan općine Rogoznice. Drago mi je da su naši sugrađani shvatili da je ovo zapravo jedno formalno ponavljanje javne rasprave.
i da su zaista tu poslušali naš savjet da ne pišu sad primjedbe na ove izmjene dopune, na ovu javnu raspravu, jer ćemo mi donošenjem ovog prostornog plana zapravo samo ponoviti tu proceduru, donijeti prostorni plan, ona je sad već u tijeku, i nakon toga nastaviti tamo gdje smo stali. To su bile 6. izmjene, a sad će biti druge. A da. Tako je to. I to je život. I to je život. Ali dobro, vratimo se mi na lipšu stranu života. Da. Znači na Rogoznicu, na Lito, na more i to sve skupa. Ali prije zapravo nego s tim zatvorimo ovu cijelu priču, što je, evo, non stop negdje tu kao light motiv spominjen da ste tu 10 godina, ste na čelu općine. Što je zapravo... Vi to sigurno znate. Što je danas i kako biste danas definirali lokalnu politiku? Je li se lokalna politika treba baviti velikim temama, malim temama, lokalnim temama, komunalnim temama, visokom politikom? Gdje je tu lokalna politika? I kako vi zapravo funkcionirate svaki dan? Vi ste tu među svojim građanima. Oni vas sigurno nešto pitaju. Naravno da pitaju. Sandra, gdje si? Kako si? Jesi li mi ono sredila? Kako je biti lokalni politik? Lako je ovima velikima. Oni sidnu u crnu limuzinu, helikopter, rotacija. Ali to vi ste svaki dan s ljudima. Upravo to, ali to je prednost toga. Gledajte, znači, to ne gledate ko manu, nego ne, baš ko prednost. Ne, ja to ne gledam. Naravno, nije svaki dan isti, nije nikome. Jel? Svi smo ljudi, jel? Svako neki dan je malo teži, neki je lakši, tako dalje, ali ja nikad ne bježim od ljudi. Dakle, ja sam zaista uvijek otvorena, strpljiva, i kažu mi čak, neki mi kažu da sam i previše strpljiva možda, ali to je, gledajte, ne možete vi čovjek kojim treba je samo informacija. Dakle, postoje ljudi koji dođu i kažu zašto mi ne gori svjetlo u ulici, zašto mi je rupa na cesti. To su svakodnevne životne teme. I naravno da čovjeku smeta ako je tri puta upao u neku rupu ili ako mu je mrak, naravno da će doći, di će pitati? Naravno će pitati u općini zašto mu ne gori svjetlo, zašto nema asfalta. Znači, ne smeta da ljudi postavljaju ta pitanja. Gledajte, to smatrate da je to... Ali okay. To su... komunalne naše teme. Naravno, ima ljudi, 100 ljudi, 100 čudi. Pa neko pita na jedan pristojan način, neko dođe malo pa galami, neko malo je nervozan, jel, posebno liti ako su gužve, pa se znate, to sve stvori. Ali, ako ste već na čelu u lokalnoj samoupravi, onda morate biti svjesni prije nego što počnete taj posao. Da će doći ljudi, da će vas pitati nekada i nešto što vi nemate sad vremena, pa sam ja u žurbi, oni bi sad tu nešto malo, što mi rekli, čokulali. Ali gledajte, sve to dio tog posla. Onoga dana kad mi to bude naporno, znači s ljudima razgovarati, sjediti, slušati njihove probleme ili njihove želje, nekad čovjek dođe i zahvali lijepo i pohvali, nije da samo dođu pa kritiziraju. Jel? Onoga trenutka kad ja više ne budem imala strpljenja i živce za tako nešto, onda više ne mogu biti to. Znate, ne možemo se baviti politikom, a ne razgovarati s ljudima i nekad je nešto ne pretrpite, ono pod navodnike. Ovo je jako lijepa poruka zapravo i svim našim političarima. Ne mogu se baviti politikom ako ne saslušam druge ljude i ponekad i pretrpim neko mišljenje koje ne ide sa mnom. Ovo je stvarno velika misao. Tako je. Hvala na tome. Mislim da od ovoga mogu mnogi naučiti, od ovoga što ste sad rekli. I za sam kraj. U Rogoznici sigurno ima dobre pisme. Evo, Jole, pa prošle godine Lidija Bacić, ne možemo to preskočiti, tako dalje. A ove godine Mladen Grdović. Mladen Grdović. 60. rođendan. Ale Totišana je Oliver. Sigurno da se i njegova pisma ili kroz klapu ili negdje uvijek može čuti. Evo ovako intimno, koja je možda vama najdraža Oliverova pisma? Evo, da dođemo na taj jedan osobni nivo. Gledajući jučer ispraćaj dirljiv, veličanstven, kakav je Oliver zaslužio, a Split mu ga je dao. Mi smo gledali tu televiziju, bilo je nas nekoliko i upravo je bilo to pitanje. Koja je tebi najdraža Oliverova pisma? Jedan kaže, meni Magdalena, ovaj govori Galeb. Ali toliko je pjesama Oliverovih, ja stvarno ne znam koju bi ja izvojila da meni najdraža. Kad ima ih, stvarno ih ima jako puno. Oliver kao simbol Dalmacije. Oliver. Meni je svoje vremena bila draga, ona neka se drugi raduju. Ali to nije poruka.
Nije poruka, ali u svakom slučaju... Vjeruj u ljubav, vjeruj u ljubav. Je zaista jedna njegova... Da, na kraju se zapravo iskristalizirala ta vjeruj u ljubav, kao što je u teatru, evo, u Splitu svi su je pivali. Spontano. Da, Oliver kao zapravo jedna inkarnacija ljubavi. Je. Zadužio nas još za života, moramo ga pamtiti svi. Da, da. Potencirat ćemo mi ovdje u programu koliko god. Stvarno je to zaslužio. Je, zaslužio. Oliver, veličina koja, eto, otišao je fizički, ali nam je ostavio bogatstvo za sobom. Pa zamisli kakav je to čovjek. Možda i mi svi, mali ovako, bar da nešto ostavimo iza sebe, to je ipak bogatstvo. Je, svakako. Hvala lijepo puno. Hvala vam. U gostovanju i naravno vidimo se u Marini. Sada, da vidimo ko će tunu koju bolje uhvati. Da. Eto, nek nas posluži vrijeme. Hvala vam. Hvala vama još jednom. Poštovani gledatelji, gledali ste emisiju Poteštat. Družili smo se sa Sandrom Jakelić, načelnicom općine Rogoznica. Budite pozdravljeni, zdravi, veseli bili. Čestitke za blagdan svih blagdana, praznih svih praznika. Dan domovinske zahvalnosti, volimo svoju domovinu. Onoliko koliko je vole Vatreni, koliko je vole svi oni koji vole Vatrene i koliko je volio Oliver, njegova ljubav prema Dalmaciji, prema Hrvatskoj, prema čovjeku. To je nešto što je stvarno putokaz i treba bi putokaz svima nama. Hvala još jednom i do gledanja.